Benkovački kraj bio je u samom središtu Hrvatske države. 12 hrvatskih plemena s ovoga područja imalo je veliku ekonomsku i političku moć u Hrvatskoj kraljevini. Dolazak Turaka opustošio ove krajeve, a stoljetni ratni sukobi na kraju su pridonijeli izbacivanju Turaka s opustjele hrvatske zemlje. Problem nedostatka stanovništva mletačke vlasti rješavaju doseljavanjem novog, vlaškog stanovništva. Da, pazite, naime, polazimo same činjenice da su postoje tzv. Vlaški statuti. I uvijek se govori o Vlasima, prema tome ne možemo, isto bi tako onda kazalo da ne možemo sve pravoslavce proglasiti Srbima. Dakle, vlaško stanovništvo, stočarsko stanovništvo bilo je pravoslavne vjere. Osim oni koji su dolazili u katoličke kraje, poslije se prešli na katoličku crkvu. U prvoj polovici 19. stoljeća u pravoslavnoj crkvi u Hrvatskoj bili su vrlo snažni sukobi velikosrpske struje i unionista, pristalica Unije s papom. Pogodovanje Austro-Ugarske pa i ubojstva svećenika unionista omogućili su prevladavanje velikosrpske struje. Kad se počeo razvijati u Dalmacije narodni preporod u 6. i 7. deceniju 19. stoljeća, kada su pravoslavci Dalmacije se zauzimali za sjedinjenje sa majkom Hrvatskom. Njima je Hrvatska bila majka. E sada, ako ovamo postoji, već postoji unija u Marči, žumberački, od Žumberka, jeli? I sada pokazuju oni mogu biti dobri Hrvati, mogu biti pravoslavne vjere, odnosno istočnog obreda. E to je za Austriju postala opasnost da sa ove teritorije gdje su bili pravoslavci može početi osjećati hrvatski, ujedini se sjever i jug i to je jaka politika iz koje oni mogli manipulirati. Zato su oni podržavali i dozvoljavali da se šire ideje Milutina Garašanina koji je 1840. godine dalje, sa svojim načrtanijem pravio plan Srbi sve i svuda. Opet, poistovjećujući sve Srbe sa pravoslavcima, što apsolutno nije točno. 20. stoljeće donijelo je promjene vlasti, od Austro-Ugarske preko Kraljevine do druge Jugoslavije. Zapušteni i nerazvijeni Benkovački kraj živnuo je između 60. i 80. godina kada je pokrenut razvoj, izgradnja novih pogona i otvaranje radnih mjesta. Zapošljavanje je išlo po protekciji, često umotano i u moralno-političku podobnost. Stoga je na 4.500 radnih mjesta na prostoru gdje je struktura stanovništva bila 55% Srba prema 45% Hrvata, bilo svega 500-tinjak zaposlenih Hrvata. Zbog toga su morali tražiti posao u Zadru, Rijeci, Zagrebu ili emigrirati u inozemstvo. Kraj 80-ih donio je bitne pretpostavke za krvavi raspad Jugoslavije. Nije bez razloga 1989. godine ponovno štampana, reprint, knjige Pravoslavna Dalmacija i na veliko se davala ljudima u ruke da i u kojima se htjelo iskonstruirati kako su od vajkada prema Nikodimu Milošu, čak još od prije kralja Tomislava pa dalje, sve su to bili, sve bili pravoslavni. To je jedino Miloš tvrdi, nitko drugi na svijetu nije tvrdio da su Hrvati bili pravoslavci. I da su crkve u starini, sve to bile pravoslavne crkve, a onda da su pod Mađarima oni pravoslavne pred crkve pretvarane u katoličke. E sada, kad to običan čovjek čita, a knjigu je napisao episkop, e pa valjda neće episkop lagati. Na opustjelim područjima ostale su brojne katoličke crkve koje su ustupljene pravoslavnom stanovništvu, što dokazuju i njihove osnovne romaničke arhitekturne karakteristike. Dakle, katolici su bili širokogrudni, pa dajmo im. Nemojde govoriti službu Božju, pa neka govori tu. Dakle, sa strane katolika nije bilo neprijateljstva. Samo je politika ona koja je bila unašala nemir i nezadovoljstvo, kao što i ovdje velikosrpska politika, da se ima slobodno kazati, kao je stajala Srpska akademija nauka i pojedini vrhovi pravoslavne crkve,
ne možemo reći svi, jer to ne je bilo pošteno reći, ali koji su uporno htjeli poistovjećivati pravoslavlje i srpstvo i sve pravoslavlje pretvoriti u Srbe. Osnivačka skupština HDZ-a u Benkovcu u uvjetima snažnog velikosrpskog pritiska na ovaj kraj bio je najava daljnjih događaja na ovom području. I oni su cijelo vrijeme provocirali, vikali, gađali se na sjajima, kamenjima, bocama, vikali se smo ustaše, razno razne pogrdne riči. Prije samog događaja u par navrata je on prolazio, čak je i sidija na bini jedno vrijeme. Kasnije se diga prošetaje negdje da bi u samom tom dijelu njegovog čina sa lijeve strane, moje lijeve strane, došao on i jedan visoki čelavi tip. Jedan put je izvadio pištolj desnog džepa sakoa i ja sam u tom momentu skočio na njega, pali smo dolje na polj. Istrgnio sam mu pištolj iz ruke, tako da je kasnije još mnogo dečaka navalilo na njega, sipelarilo i mene i njega usput. Tako ja sam uzeo pištolj, rekao sam, jedva sam ga uspio istrgniti iz desne ruke i onda sam krenio prema Franji Tuđmanu, on je već za to vrijeme bio u hotelu. Ma nije to bio plinski pištolj, to je bio pravi pištolj. Ja se razumim dosta u to i svi su vidjeli tamo kasnije da je bio pravi. Kasnije Petar Šale izašao s njim na binu i rekao, s ovim pištoljem je trebao biti ubijen predsjednik Tuđman. Sustavno zastrašivanje ustaškim zločinom i poistovjećivanje svega hrvatskog s mogućim novim pokoljem imalo je za cilj pretvaranje lokalnog srpskog stanovništva u masu s kojom će se manipulirati za potrebe politike Beograda. U tu svrhu insceniran je slučaj Mlinar. Miroslav Mlinar, predsjednik podružnice mladih SDS-a u Benkovcu, nekoliko dana nakon dolaska iz Beograda s pomagačima je inscenirao napad na sebe. U kući tadašnjeg predsjednika SDS-a Benkovca, Zdravka Zečevića, su dr. Božo Dražić i Zečevićeva žena Ljubica uz anesteziju napravili skalpelom rane na ruci, vratu i trbuhu. Kada je došao u benkovačku hitnu službu, uspaničeni vozač odveo ga je u opću bolnicu u Zadru, jer je ova bliža od bolnice u Kninu i već tada čitav scenarij pada u vodu. Po pregledu doktora Ive Baziolija nepobitno je utvrđeno kako su rane napravljene namjerno, no to ni sam Jovan Rašković u tom trenutku nije znao. Bilo bi sasvim izlišno da ja sad tumačim da je to izvršio ovaj ili onaj. Pošto ne znam ko je izvršio, to ostaje, izvršilac ostaje u stvari nepoznat. A kad je izvršilac nepoznat, bila bi neozbiljna svaka tvrdnja. Ja sam samo govorio o tome da u ovim situacijama svaki takav zločin može donijeti veliku štetu među nacionalnim odnosima i može donijeti veliku štetu ne samo odnosima Srba i Hrvata, nego može donijeti štetu Jugoslaviji, a prvenstveno može donijeti štetu mladoj vlasti. Jer mlada vlast je u stvari najviše pogođena tim zločinom. Mi smo pogođeni kao ljudi. Sam Rašković je kasnije izjavio kako mu je samim pregledom Mlinarevih rana kao liječniku bilo jasno da ne odgovaraju nasrtajnim ranama. Predstava se nastavila dalje. Došao je 25. srpnja 1990. Jedva je prošlo dva mjeseca od konstituiranja demokratski izabranog sabora kada je u Srbu proglašena autonomija. Ona je u tom trenutku bila snažan politički udar s ciljem slabljenja nove, tek formirane demokratske vlasti. Ovdje je na djelu bio prilagođeni Miloševićev model antibirokratske revolucije. Zastrašivanje predskazanim ustaškim genocidom koji sprema nova demokratska vlast radi manipulacije lokalnog stanovništva se nastavlja. Plan daljnje destabilizacije predviđao je i neke nove korake. O kojim koracima je riječ najavljeno je na osnivačkom skupu SDS-a u Bukoviću 17. srpnja 1990. Danas me zvao vrhovnik ove države i govorili smo telefonom. Razgovor je bio vrlo oštar. Nismo se mogli sporazumjeti. Cijelo vrijeme optuživao mene da sam ja kriv za ovo što se ovdje događa. Rekao mi je da je sve ovo što se događa tu
uvezeno iz Beograda. Rekao sam mu da ga krivo obavještavaju ili da laže. Imamo mi svoju glavu, mi Srbi u Hrvatskoj imamo svoju pamet, nema nam treba tuđa pamet, ali nam treba tuđa fizička pomoć. A nama je predsjednik Jović, nama su predsjednik Jović i general Gračani rekli, ako bude što god, javite, dođite ponovo. Tako je! Tako je! Tako je! Bolje je sprečiti nego liječiti. Ići ćemo ponovo da se obuzda bezumlje, da se obustavi bratoubilački, odnosno građanski rat. Nije on baš narošto bratoubilačka leka. Ja se izjasnio malo komunistički, oprostite mi. Ovo je bila najava Balvan revolucije i svrstavanja JNA uz pobunjene Srbe. Uslijedile su poznate scene samoorganizovane ekipe drumskih razbojnika i spontanog događanja naroda. Štete uzrokovane ovim događajima su procijenjene na više od 400 milijuna dolara. Uskoro pada i prva žrtva na ovim prostorima. U noći 23.11.1990. godine na križanju cesta Zadar, Obrovac i Žegar ubijen je policajac tadašnje policijske stanice Benkovac, Goran Alavanja, koji je skupa sa još dvoje kolega u službenom vozilu bio u noćnoj patroli. Tom prilikom je više nepoznatih osoba bez prethodnog upozorenja otvorilo vatru na policijsku patrolu i osim ubijenog Gorana Alavanje, teže ozljede je zadobio drugi policajac u vozilu, dok je treći kolega koji je bio s njima u službenom vozilu prošao bez ozljeda. Nakon otprilike mjesec dana provedenom kriminalističkom obradom utvrđena je osnovana sumnja da je jedan od mogućih počinitelja 49-godišnjak koji još uvijek nije dostupan hrvatskim vlastima, pa je za njim na snazi potraga. Ovaj događaj zbog činjenice da je riječ o policajcima srpske nacionalnosti je kasnije prikazan kao primjer etničkog čišćenja u policiji. Treba znati da je u tadašnjoj policiji još bilo policajaca srpske nacionalnosti i pokušavalo se naći načina za njihovo pridobivanje na drugu stranu radi destabilizacije hrvatskih policijskih snaga. To je tako trajalo negdje do, mislim, 4.5. kad se uspostavila policijska postaja u Poloči. Onda smo dobili naredbu da mi iz Nadina čuvamo prilaze prema Poloči. Iz IO centra dobili smo dojavu da su oni, da Martićevci zauzimaju gradinu, da ih pokušamo spriječiti. I tad je bio, to je naš bio prvi ratni, ozbiljni zadatak. Ja? Dozvolite da vas pozdravim ispred Skupštine opštine Obrovca, koja je danas potpuno blokirana i proglasili smo ratno stanje. U tom trenutku pred Hrvatima s ovog područja nisu samo pobunjeni Srbi, već i armija, čiji zapovjednici postaju aktivni sudionici pobune. Predsjednik iz Obrovca opet zove. Opet ste vi? Iz Obrovca, Veselinović, predsjednik Skupštine. Hoćete li komanda? Htio bih. Ode. Molim, alo? Da. Sergej opet zove, da? Nije, reci. Evo, samo da vas informišem, ovdje iznad Obrovca, točno sad je otpočela bitka. Ovdje između Jurjevića, vamo prema ovoj glavnom ulazu, kod one dvije kuće, znate gdje. Aha. Prema Obrovcu. Evo tu se sad otvara vatra i javili su mi da nisu nišanske sprave poslate za ove minobacače što su u Žegaru. Pa ne znam, jel bi mogli to preko neki kamion da im doveze ili neko vaše vozilo. Pošto oni ne znaju kako je stanje u ovoj Lisičiću i Bruškoj. Pa da dovezu im oni to u Žegar, da pošaljete neki... Da, da, vidjet ćemo to, vidjet ćemo, ako ne, ne, kasnije uvijek. Prvi otvoreni napad na neko hrvatsko mjesto zbio se već 17. srpnja na Lišane Ostrovičke. Tom prilikom pale su i prve žrtve među braniteljima.
Mjesec dana prije samog napada mi smo bili svjedoci dolaska svakodnevnog dolaska i policije i vojske, vojnih kamiona i helikoptera u Ostrovicu. Nisam imao iskustva do tada sa granatama i tako, ali uistinu krvav početak i kad je počelo granatiranje, mi smo se pribojali da ako pogodi u kuću, srušit će cijelu kuću i onda smo iz kuće jednostavno izletili, pobjegli smo bježeći tamo prema potoku, misleći se zaštititi tamo. Međutim, ne znam, četvrta ili peta granata pala je na svega 2 metra od mene i možda 4 metra od moga brata. Gdje brat je dobio prostreljenu ranu kroz čelo i to je bilo eto, katastrofalno. A iza toga, samo pola sata, stradao je još jedan policajac, Josip Žulj, on je iz policijske postaje Zadar. Mi se nismo imali zapravo s čim braniti, mi smo imali eto, pištolje, koji pištolje i koju puščicu. 5 dana kasnije, 22. srpnja, Ivica Knez je u centru Benkovca otet i brutalnim premlačivanjem ubijen u stanici tamošnje milicije. Tamo ga je dovela skupina civila koja je po Benkovcu progonila Hrvate, privodila ih u stanicu milicije i zatim ih brutalno premlačivala. Njegova smrt pokrenula je masovno iseljavanje Hrvata iz Benkovca. Sasvim drugi princip djelovanja imala je armija s milicijom u mjestu Korlat. Ovdje se nije išlo u otvoreni sukob, već na likvidaciju istaknutog pojedinca kako bi se pokrenulo iseljavanje hrvatskog stanovništva. Sve se dogodilo 13. kolovoza, niti mjesec dana nakon napada na Lišane Ostrovičke. Bio sam predsjednik mjesnog odbora sela Korlata 13. 8.91. godine došli su ovdje, one na mene napali su uveče u 10 sati i 20 minuta. Ja sam sašla niz stepence dol, a ja da ću otvoriti vrata, ja ovako livo runuvam. I ja kad sam njih stavila ovako ovdje i vidla i ja se nazad vratila. Ja ja odmah. I on k meni rafalo, nisam vidla ni koji ništa, ostra. On je potega, on je rafal iz svoje puške. I kad je on potega rafal, ja sam vidio, on je mene omaka, ali hvala Bogu ja njeg nisam. Tako da je on ostao tu i uzeo sam u pušku koja je došla u policijsku postaju u Zadar. Prva prava velika bitka odigrala se u Nadinu. Gradina iznad sela u svim civilizacijama koje su egzistirale na ovim područjima bila je prepoznata kao prvorazredna strateška točka. S Nadinske gradine nadzire se čitavo područje zapadnog dijela Ravnih Kotara i vojni stratezi su to dobro znali. Mi smo se na toj gradini utvrdili tako dobro kad su oni počeli granatirati. Mislim da je to bilo negdje u 19.9. 18.9. tu negdje mislim da se to bilo dato. Kad smo počeli biti granatirani, mi smo stvarno bili utvrđeni da su ljudi bili sigurni unutra. A dok si u rovu siguran, onda ne misliš o povlačenju. A drugi 10. su nas napali sa 2 pravca. Sa nekoliko tenkova i pešadijom. Na pravcu prema Batovićima je jedan tenk odmah naišao na minu. Tu je oštećen, tu su im izginuli, posadenje tu izginula. Mi smo ga kasnije osposobili i služe našoj vojsci. U istom momentu napadaju na pravcu prema Brzojama. I tu je tenk jedan oštećen. Ali nažalost tog tenka oštećenog su ubili naša 2 čovjeka, ta 2 koja su tukli u njih. Su bili 80 metara od mjesta i onda su oni vidjeli su i pobili su ih. Kad su oni zauzeli taj dio kod Brzoja i prema crkvi, mi smo uspjeli se skupiti jedni ljudi, skupili smo se i krenuli smo u kontra napad.
Išli smo čisto ono na juriš da i vratimo na trak. Mi nismo točno ocijenili gdje su oni. Tako da smo došli travno ispred njih, na 20 metara, ispred četnika. I oni kad su vidjeli da mi onako sigurno iđemo prema nje, oni su mislili da nas iđe vrak, zna koliko, možda 5000, ali kako su oni uvijek imali neku famu da je u nadijenu 5000 ustaša. Ali. Onda su oni vidjeli da ovi da idu ali, prema njima, da idemo prema njima i onda su oni donijeli ali, naredbu, čuli smo je, kada je povlačenje, povlačenje i oni su se taj moment povukli. Početak listopada 1991. bio je osobito težak. Dolazeći pred Račevac, prigradsko-zadarsko naselje, oficiri JNA su se šepurili pred TV kamerama. General Mladić, tada pukovnik, najavljivao je kako će popiti kavu u samom centru grada. Nikada je nije popio, grad je obranjen. Uskoro se primakao i najcrnji dan u Domovinskom ratu, 18. studenoga 1991. godine, dan je kada su pali Slunj, Vukovar i Škabrnja. Napad granatiranja je krenulo negdje oko 7 sati ujutro. Nebo se na zemlju srušilo. Sa svih strana su granate padale svugdje. Pravi pakao. Negdje oko 10 sati su sa pješadijom došli do podruma u kojem smo mi bili. Izvukli su nas vani, kako su izlazili muškarci, stariji, tako su ih ubijali. Ispred podruma ubijali su na cesti, kako su nas tad vodili na početak sela, vidjeli smo sa strane da su ubijali iz svih podruma kuća, kako su na koga naišli, tako su ubijali. Padom Škabrnje, Nadin se našao u obruču iz kojega je trebalo izvući starce, žene, djecu i branitelje. Dok su oni prošli kroz selo sa vojskom, brzo su razvezli sa dva kamiona stražu. Mi smo to sve gledali. Tako da nas blokira da mi ne možemo izaći sve do Škabrnje. Razvukli su stražu do Škabrnje. Ovi su gore jedno 100 metara iznad straža inje i tako jedno 100 metara do ispodje straža. Oni su blokirali s jedne i druge. E sad treba prići taj put. A nas je 70-ak civila i nas vojske. Jel? I onda smo mi išli nas vojica, onda smo našli neki plot, sjećam se preko te krivine, pa smo vadili draču po draču, ono da se ne bi čulo da neko učepi tu draču. I stvarno to prođemo, noć, ne vidi se, baš se ne vidi ništa. Oblačno je bilo, oblačno. Tako da oni nas nisu primijetili. Do kraja prosinca zaokružene su sve dominantne strateške točke vojnoj agresiji na ovim prostorima. Posao etničkog čišćenja i kulturocida nastavio se nesmanjenom žestinom. Nitko nije pošteđen, starci, žene, djeca. Od preko 10.000 Hrvata sa ovog područja do konca ožujka 1992. ostalo je jedva 800 stanovnika. Do oslobođenja i taj broj je prepolovljen ubijanjem i protjerivanjem. Stanovništvo hrvatske nacionalnosti moglo je birati između smrti i progonstva. Rajko Ležajić, predsjednik samoproglašene Skupštine Srpske krajine, najbolje objasnio zbog čega. Ja vas molim da svi mi zajedno i zajednički poduzmemo sve moguće mere, da se pripremimo i da ustaše odbijemo za sva vremena. Sa jednim jedinim ciljem, a to je
da se sve srpske zemlje na svim srpskim prostorima ujedine u jednu zajedničku srpsku državu koja će se zvati nikako drugačije nego Srbija. U to ime neka živi srpski narod, neka živi ta naša zajednička srpska država, neka živi naša ova slava i neka živi naše srpske more koje ćemo ga se mi sigurno domaći dođe do trećeg poluvremena, a to more će biti od Šibenskog mosta do Šibuljine. Danas, dok prolazite ovim pitomim područjem, teško je zamisliti kakav je užas trpjelo stanovništvo. Zaselak Gornji Marinovići jedan je od klasičnih modela genocida koji se odvijao na ovim prostorima. Kako im je uskraćena struja u selu, ljudi su se predvečer okupljali kod susjeda i kratili vrijeme u društvu. Tako su se okupili u kući Bore Marinovića. Dragan Marinović, isto koji je ubijen, on je susjed preko puta i moj daljni rođak. On se diga jer je bio jedini od muški u kući kod mene. Diga se i pita, otključa im je i pita je ko je. Na što su, kad je s njima došao u dodir, pitali su ga, Dragane, što ti tu radiš u Borinoj kući? I čega sam zaključila, znači znaju da se on zove Dragan, znaju da je to Borina kuća, a Bora je moj otac. I pita ih je, može li se ići javiti mami, jer mu je mama spavala kući. Vjerovatno je u svojoj glavi mislije da će ga samo odvesti u zatvor negdje ili nešto tako. I oni su rekli da može, dimu je mama, on je rekao kući spava. Kad je on s njima razgovarao, mi smo na ova balkonska vrata utekli tu preko zida i na ovo njivi tu iza, ja sam pogođena. A oni su tu stajali i rekli su, kad sam skočila preko zida, vjerovatno su čuli kako se šušnjilo, rekli su, tekoše nam, bježe li ga bježe. I onda su opalili jedan rafal ovako iza mene, možda neki 5 metara, meni za nogu, vidjela sam metke da sivaju, a drugi rafal mene oko nogu i tad sam pogođena, tu sam pala. Pa došli su u kuću, mi smo sedili u kući i kartali. Jedno su upali u kuću i jednostavno rekli, izađite vanka. Izašli vanka, ovdje je bila neka stara kuća. Ovdje, točno, to je bio ovaj zid, to je bio zid. I tu su nas stali pri zid i onda je stukli u nas pucali. I tu je pa pokojni brat i čača, ja sam pa tamo, a pokojni Petar i Svjetlo spali na vratima da blije. To je bio 21.12.1991. godine. Oko nekih 8:15, znači. Ja sam jednog pozna. On je iz Bilišana. On je branio za ovaj Jadral u Brovačke. Nogomet je se igra, nogomet puno, sve se poznava to. Obitelj Čengić iz Ervenika bila je među posljednjim hrvatskim obiteljima u tom hrvatskom mjestu. Brutalno ubojstvo čitave obitelji bio je posljednji čin genocida i etničkog čišćenja. Ubijeni su u svojoj kući, a zatim spaljeni. Stariji sin imao je 11, a mlađi svega 4 godine. Osim ubijanja, ovdašnje vlasti sustavno su bez ikakvog povoda vršile privođenja i zatvaranja. Onda su mi dvojica došli od dana, oba dva iz Meduđe, Stevo Milanko i Dujo Škorić. I dođem s njima da me imaju nešto pitati, da će nam pušiti nazad. Tu dole, no, možda ima 200 metara, 300. Čeka isto jedan iz Meduđe sa Ladom, Slobodan Skokna. I tu smo odvezli u Kistanje, tu sam bio u Kistanji možda jedno pola sata. I iz Kistanja za Obrovac, u Obrovcu sam prenoćio. I sutra ujutru za Knin, a bilo je nekdo oko 120 kad sam ja bio. A kako je bilo, a bilo je užasno, tuča, maltretiranje, tijelo raditi. Nije dalo spavati po noći. Hrana je bila bolje sačuvanje. Tako da je to bilo užasno. Tako dan u dan.
Dvije godine nakon skupa u Bukoviću, koji je označio početak pobune u Hrvatskoj, sama ikonografija u istom mjestu, na istoj bini, znatno se izmijenila. Vijore se četničke zastave, a ratni zločinci drže govore u sve prisutne pravoslavne svećenike, koji u svojim glasilima daju prostor četničkom vojvodi Momčilu Đujiću i jasno podržavaju četnički ekstremizam. Uz Hrvate počelo se obračunavati i sa dijelom srpskoga stanovništva. Miroslavu Mlinaru, ubrzo nakon što je srdačno dočekao ratnog zločinca Vojislava Šešelja, ubijaju djeda Prokopa Alavanju. Njegov grijeh je bio što je kao partizan u borbama s četnicima u Kuli Atlagića ubio četničkog vojvodu Milorada Stegnjajića. Na spomen ploči pred selom Gornji Marinovići nalazi se i ime Svetozara Drače. To očito izgleda da je njima to puno smetalo što je on bio u dobrim odnosima s stanovnicima. Ne mogu reći sada da on je bio Srbin, ali odnosi su bili korektni. Brutalno ubojstvo obitelji Čengić imalo je još jedan odvratan čin. Nevenka, žena pokojnog Drage, nakon što su je ubili muža i sinove, bila je brutalno zaklana jer je bila Srpkinja udata za Hrvata. Osim nebrojenih zvjerskih zločina nad stanovništvom, izvršen je i kulturni genocid, a posebna meta su bile katoličke crkve. Cilj je bio izbrisati svaki dokaz postojanja katoličanstva na ovim područjima, namećući pravoslavnu baštinu kao jedinu, a time isključivo povijesno postojanje samo pravoslavnog življa na okupiranim prostorima. A da se ne bi dokazalo da je bila katolička, primjer je Benkovac. Kada je srušena crkva Male Gospe, nisu poravnali samo, nego su ih temelji iskopani. Zašto? Jer po temeljima se vidio da, bi se vidio da je katolička crkva. To je bio napravljen poslije Perivoj, je li? I kao rekao, to nije bilo nikada. Ako će iskopati, opet ništa nećeš naći, je li? Već nakon prve naše, rekao bi se, ozbiljnije operacije na ovom prostoru, to je akcija Maslenica, njima je dato do znanja da nisu nedodirljivi. To je što bi iznenadilo da su oni prodrli 10, čak i 12 kilometara u jednu oblast koju sam ja smatrao za sigurnom i nisam mogao da verujem da će oni moći da prodru toliko na našoj teritoriji. Te jučer je malo panika zahvatila građane, ja bih rekao bezrazložno. Evo to mogu poručiti i danas. Situacija se pomalo normalizira i mjesta nikakvoj panici nema. Dio stanovništva civilnog iz Obrovca je izbjegao i otišao je na obližnja sela. Prema meni su dolazile informacije da se iz tih sela pomjeraju prema Kninu. Po izvještaju o radu policijske postaje u Benkovcu, samo u tom razdoblju prevedeno je gotovo 200 vojnih obveznika, a maksimalno su se angažirali na sprečavanju masovnih provala i općeg kaosa. Nedostatak ljudstva nadoknađuju sve moguće paravojne postrojbe i dobrovoljačke jedinice naoružane do zuba. Od Arkanovaca, Vukova Svučijaka, Alfi kapetana Dragana, Belih Orlova, preko kosmetskih dobrovoljačkih odreda i domaćih četnika. 94. i 95. su donijele niz ograničenih akcija. One su se odvijale u neposrednoj blizini sektora kojem je pripadalo i Benkovačko područje, bitno određujući stratešku sliku za posljednju akciju. Oni su s ovim vojno-redarstvenim operacijama, a ja bih rekao možda već i odlaskom i izvlačenjem Velikog brata, zapravo bili udareni ili otupljeni, otupljena ona njihova udarna moć. Unatoč mogućnosti da se izvuku iz već izgubljenog rata, tadašnje rukovodstvo pobunjenih Srba odbilo je plan Z4. Mi smo podnijeli veliku žrtvu odlaskom jugoslavenske vojske i odlaskom Jugoslavije odavde. I mi ne želimo da podnosimo nikakvu žrtvu i da nas neko gura u geto ustaške države. Mi to nećemo prihvatiti. Zbog toga taj famozni plan, te famozne kontakt grupe Z4 mi nismo htjeli ni da uzmemo razmatranje. Oca i Sina i Svetoga Duha. Dok su se šepirili na posljednjoj vojnoj paradi, određivalo se koridore za bijeg. Oluja je bila posljednji ratni čin koji su mogli izbjeći, no bilo im je bitno spasiti svoju kožu, pa makar žrtvovali svoje sunarodnjake i otjerali ih u izbjeglištvo.
Nad Hrvatima Benkovačkog kraja izvršeno je klasično etničko čišćenje. Preko 10.000 Hrvata je prognano sa svog ognjišta, a njihova sela su popljačkana i spaljena. Na tome prostoru sustavno su rušene katoličke crkve, ukupno njih 35, a na širem dijelu okupiranog Benkovačkog područja ubijeno je 235 civila, 10 se vode nestalima, dok je 100 njih prošlo kninski kazamat gdje su neki brutalno skončili život. Vjerovali ili ne, niko za ovaj zločin do sad nije odgovarao. Svjesni da bi dolaskom Hrvatske države morali odgovarati za zločine nad Hrvatima, svoja zlodjela zaključili su na vlastitom narodu. Sudbina lokalnog srpskog stanovništva bili su sabirni logori i naseljavanje Kosova nakon etničkog čišćenja Albanaca, dok su obitelji zaslužnih rukovodilaca odavno prebačene u nove stanove, a njima osigurana prigodna radna mjesta. Tako je Rajko Ležajić danas direktor Novosadskog groblja. Očito je grobarski zanat dobro ispekao na poziciji predsjednika Skupštine samozvane Republike Srpske Krajine, dok neplanirano njegov kolega Milan Martić čuči u Hagu. Zanimljivo je da je Jovan Rašković umro u Beogradu nakon što mu je pozlilo zbog svađe u zgradi koju je izazvao oslovivši susjeda susjedom, a ne komšijom. Još jednu stvar, ako mi izgubimo ovaj rat, ostado smo mi ipak u Beogradu, Beograd nam neće okupirati. A šta ćete vi? Kao i Benkovački kraj, crkva Male Gospe je ponovno izgrađena. Njezin sat neumitno se okreće registrirajući vrijeme koje leti kraj nas. Poznati Benkovački sajam pokazuje koliko je žilav ovaj narod i kako se život vratio u ovaj kraj. Ne zaboravljaju, ali žive dalje, vrijedni, veseli i duhoviti na način koji je svojstven samo njima. Za sve ljude iz ovoga kraja neka bude više poticaja. Pa će biti dosta hrane zdrave, a ne lude iz engleske krave. Pored ratnih ožiljaka, Benkovac se okrenuo svojoj ustaljenoj svakodnevici, nastavljajući pisati svoj dnevnik pod nokule Benkovića.